Hvaljen Isuse Marija, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Šesta je uskrsna nedjelja, danas u Evanđelju čitamo zapravo o i razmišljamo o zapovjedi ljubavi koju je Isus preko svojih učenika dao cijelome svijetu. Gosti u studiju su nam danas dva mladića iz Požege. Pozdravljam velečasnog Marijana Pavelića, svećenika Požeške biskupije i Domagoja Zubovića, maturanta Katoličke gimnazije u Požegi. Hvaljen Isus i dobrodošli. Hvala Isus i hvala lijepa na pozivu. Hvala Nisi, hvala puno. Naravno da ćemo vas uvijek rado pozvati. Hvala vam što ste došli iz Požege u Slavonski Brod. Evo, kako smo rekli u uvodu, šesta vazbena nedjelja daje nam jedan od najljepših odlomaka Evanđelja u kojemu Ivan Apostol prenosi Isusovu zapovjed ljubavi. Pa kaže, ovo je moja zapovjed, ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Koliko smo zaista spremni danas ginuti iz ljubavi za bližnjaka? Pa i za samoga Isusa. Da. Pa evo, budući da je pitanje dosta kompleksno, ja ću si dopustiti malo dulji odgovor. Samo izvolite. Započeo bih sa jednom pričom, ako mi dopuštate, koja kaže o dvoje mladih koji su bili zaljubljeni jedno u drugo. I djevojka nije bila zadovoljna jer je njezin dečko pušio. I ona je tražila od njega da on u ime te ljubavi prema njoj prestane sa pušenjem. I na kraju je on pristao na taj njezin zahtjev i obećao joj da neće više pušiti. I stvarno je ustrajao nekoliko dana u tom obećanju i jednoga dana, dok ona nije bila prisutna, on nije mogao odoljeti kušnji i ponovno je zapalio cigaretu. I naravno, ona je to saznala, poslije su se sastali, nastala je svađa. Ona mu je rekla kako je mogao iznevjeriti nju, kako ju je razočarao. I u jednom trenutku on se zamislio i stvarno se suočio s tim da on nju voli, ali da nema dovoljno snage nositi se sa tom ovisnošću o cigaretama. I zaplakao. I u tom trenutku dok je on plakao, ona je prepoznala da ju on istinski voli, ali da ne može protiv ove ovisnosti. I u tom trenutku ona mu je rekla, ma znaš što, ne moraš prestati pušiti, ja ću te voljeti sve jedno. I u tom trenutku kad je on doživio pravu ljubav, kad je doživio da ga neko bezuvjetno voli, on se počeo mijenjati i prestao je pušiti. Mislim da mi u crkvi prečesto stavljamo naglasak na znanju, na učenju zapovjedi, na poučavanju vjeronauka, na poučavanju naših vjernika i djece o istinama vjere, a jako malo stavljamo naglasak na iskustvu ljubavi. A ovdje vidimo da ne mijenja čovjeka znanje, nego iskustvo ljubavi. Mi svi znamo 10 zapovjedi i opet ih kršimo. Pušač zna da je pušenje štetno, piše na kutiji, ali opet puši. Znanje nije dovoljno da mijenja čovjeka, nego je potrebno iskustvo ljubavi. I zato Isus, evo u Evanđelju koje smo slušali, stavlja naglasak upravo na ljubav. Ljubav je najvažnija. I druga stvar koja mi je posebno upečatljiva u ovom evanđelskom ulomku je Isus uz ljubav veže umiranje. On kaže da smo pozvani ljubiti i umirati jedni za druge. Mislim da je danas, jer postavili ste pitanje koliko je danas čovjek sposoban i spreman umirati, mislim da je danas poimanje ljubavi u jednoj krizi. Jer mi često ljubav vežemo uz nekakve pozitivne i ugodne osjećaje, uz nekakav užitak, a ljubav je puno više od toga. Žrtva. Žrtva prije svega, umiranje, odricanje od sebe, a ne traženje onoga što meni pripada. I evo još jedna samo kratka priča. Jedan židovski rabin je ispričao zanimljivu priču kojom pokazuje kako mi često pristupamo ljubavi. On kaže, jedan je mladić jeo ribu i dolazi mu rabin i pita ga, mladiću, zašto jedeš tu ribu? I on kaže, pa zašto? Zato što ju volim. I on kaže, da, ti da voliš ribu, a izvukao si ju iz vode, iz njezinog prirodnog staništa, ubio si ju, skuhao i pojeo. Nisi ti to napravio jer ti voliš ribu, nego jer ti voliš sebe. Voliš taj osjećaj jer ti riba odgovara, jer ti je ugodna. I onda on kaže da puno puta mi doživljavamo ljubav prema drugima koliko su oni nama ugodni ili korisni. Mladići i djevojke kad se zaljube jedno u drugo misle da je to ljubav, a puno puta je to zapravo sebično traženje vlastite ugode, gdje ja ne volim drugu osobu, nego volim zato što mi ta druga osoba ugađa, odgovara mojim nekakvim potrebama, zadovoljava moje neke čežnje, ali ja zapravo ne volim drugu osobu, nego volim sebe. A Isus nam ovdje otvara oči da vidimo da ljubav nije traženje ugode, nego je ljubav upravo suprotno. Kad ja ne tražim ugodu za sebe, nego ugodu za drugoga,
I tu dolazimo ponovno do toga što Isus kaže, da smo mi pozvani odricati se sebe, umirati sebi da bismo se davali drugima. I to je ona istinska ljubav. Ja mislim da danas je ta ljubav ipak prisutna. Posebno se ona može vidjeti u našim obiteljima, gdje se roditelji danas stvarno jako žrtvuju za svoju djecu, gdje roditelji se odriču sebe i umiru za svoju djecu. Ta ljubav je prisutna i u brojnim obiteljima, između bračnih parova ili one gdje su prisutni stari. Još uvijek ima jako puno spremnosti među nama da se odričemo sebe i da živimo za druge. Evo, to su pozitivni primjeri koji nam pokazuju da smo ipak i mi danas sposobni umirati jedni za druge. A pravi nam je istinski primjer zapravo Isus Krist, njegova ljubav koju je on pokazao na drvu križa, kada je zapravo sebe dao za sve nas. Prvo za svoje učenike, a onda i za sve nas. Tako je, Isus je savršena ljubav. Dobro, hvala lijepa na ovome objašnjenju zapravo što to uistinu znači savršena ljubav. Vi ste inače u Požeškoj biskupiji povjerenik za medije. Evo, koliko je uloga suvremenih medija u širenju i navješanju radosne vijesti? Kako je zapravo stvarno stanje u Hrvatskoj? Koliko su mediji otvoreni za tu ulogu, a koliko je pak crkva, odnosno evo svećenici kao vi, otvoreni prema medijima i trebali u tom smislu nešto mijenjati? I što? Ja sam inače i studirao komunikologiju. I bilo mi je zanimljivo, mi uvijek kad odlazimo, mi svećenici, teolozi, na nekakav postdiplomski studij usavršavanje, svatko uvijek misli da je njegov studij najvažniji, pa tako i ja. I nama su uistinu na prvim satima na tom postdiplomskom studiju govorili kako je osnovno poslanje crkve komunikacija. Jer zapovjed na kraju evanđelja koju Isus ostavlja apostolima i nama je idite po svem svijetu i propovjedajte evanđelje svemu stvorenju, svim ljudima. I to je zapravo naša obaveza i dužnost crkve neprestano pronositi tu vijest, a to je komuniciranje. I Papa Benedikt, a i danas Papa Franjo pozivaju jako crkvu, osobito nas svećenike, da moramo izaći na periferije, ne čekati ljude, nego ići k ljudima i tim ljudima komunicirati, navještati radosnu vijest. A ići na periferiju nije Papa mislio doslovno da moramo ići na rubne dijelove nekakvih gradova, nego na mjesta gdje se nalazi današnji čovjek. A ako ćemo gledati realno, to nisu crkve. To su i društvene mreže. To su onda i mediji. To su mjesta ili prostori gdje mladi provode i ostali vjernici najviše vremena. I Papa nas nedvosmisleno poziva da mi trebamo biti prisutni upravo tamo, u medijima, u društvenim mrežama. Da moramo komunicirati ljudima tamo gdje oni najviše jesu prisutni. Ja mislim da konkretno u Hrvatskoj je crkva poprilično osvještena po tom pitanju, jer gotovo sve biskupije su evo već stručno osposobile svećenike ili neke laike koji rade po tom pitanju ili barem nastoje. Evo ja mogu posvjedočiti za Požešku biskupiju iz koje ja dolazim, da mi imamo ne samo web stranicu, tiskano glasilo biskupije, službeni vjesnik koji se izdaje, nego evo biskupija je prisutna i na društvenim mrežama. I stvarno nastojimo na taj način biti što više pristupačni i blizu današnjem čovjeku. Po pitanju odnosa sa medijima, često možda u javnosti vlada neko negativno mišljenje o novinarima. Kao da su novinari neki zli, korumpirani manipulatori. A moje osobno iskustvo je potpuno suprotno. Mi imamo izvanrednu suradnju u Požegi sa svim lokalnim medijima. Od portala, internet portala, tiskanih medija, radijskih postaja, evo i svih ostalih, imamo izvrsnu suradnju. Pa evo i naš dolazak na kraju krajeva ovdje na vašu televiziju, još jedan primjer izvanredne suradnje koja je zapravo na vaš poticaj se dogodila i ostvarila. Tako da ja sam uvjeren da, barem evo u našem primjeru, to doista dobro funkcionira. Naravno, uvijek ima prostora za poboljšavanja. Mislim da je općenito novinarstvo, barem evo ovo naše lokalno, u jednoj vrsti krize. Znam da je jako teško opstaju lokalni mediji, najčešće zbog tih financijskih razloga. Kod nas u Požegi su i dopisništva, i Hrvatske radiotelevizije, i Večernjeg lista svedena na minimum. Pa onda tu mi imamo isto, vjerojatno kao i svi ostali, poteškoće. Jer puno toga se događa na lokalnim razinama što medijski nije popraćeno. Ali to evo nije samo problem crkve,
to je općenito jedan problem novinarstva uopće, evo, lokalnog novinarstva u Hrvatskoj. Da, trendovi se mijenjaju, nekako i ta nova evangelizacija podrazumijeva upravo komunikaciju kroz nove medije, što nije slučaj baš u nekim tradicionalnim sredinama gdje su svećenici malo veći stariji i nekakve navike su drugačije. Neki se čak i ne usude ići u medije, neki ne žele to, nekima to nije bitno zašto je to tako. Imamo primjer iz nekih povijesnih dana kada je jedan svećenik došao, kao kažete, na periferiju gdje su ljudi, recimo, evo, mladi u kafiću, pa ga je biskup ukorio, što ti svećeniče radiš u kafiću? Pa mu je onda rekao, pa tamo je vjernički puk. Upravo je nedavno, evo, prije nekoliko godina smo vidjeli svećenike koji su bili na ovome partiju u Splitu. Na Ultri. Da, na Ultri, koji su se isto došli zapravo pokazati među ljude, među mlade. Danas su trendovi nekakvi drugačiji. Čini se da ipak se neke stvari mijenjaju. Je. I danas postoje svećenici koji su, možda koji imaju neku vrstu odbojnosti prema novim načinima komunikacije, neki možda čak i strah jer im je to nepoznato. Ono što svakako treba imati na umu, nije dovoljno samo otvoriti profil na nekoj društvenoj mreži i provoditi puno vremena, jer i to može biti nekad i negativno, nego mi moramo, evo, te i ta sredstva komunikacije na neki način pokrstiti. Moramo mi kao katolici zadržati svoj identitet, a biti prisutni u tim medijima. Ne poistovjetiti se, jer to su, samo sredstva komunikacije. To znači, ne određuju ona sadržaj. Sadržaj određujemo mi. Voditelj ste i novinarske televizijske sekcije Katoličke gimnazije u Požegi. Evo, možete nam ukratko predstaviti zapravo i Katoličku gimnaziju i sve ono što ova škola u suradnji sa i biskupijom i crkvom općenito čini na duhovnom odgoju i obrazovanju naših mladih. Evo, pa i kroz, evo, novinarsku radionicu. Evo, nedavno ste imali Dane otvorenih vrata gimnazije i imali ste jedan zanimljiv projekt, video predstavke škole. Tako je, da. O čemu je riječ? Evo, ukratko, naša biskupija, to moram naglasiti, u 20 godina postojanja je osnovala čak 5 katoličkih škola, za što je uistinu zaslužan i naš biskup Anton Škvorčević, kojemu je obrazovanje očito jako važno. Katolička gimnazija u Požegi postoji 11 godina i od početka imali smo tu potrebu na neki način predstaviti javnosti kakva je to škola, jer puno puta su prisutne u društvu i predrasude kad je nešto katoličko, je li to samo za svećenike, za koga je to, što se tamo radi. A htjeli smo im pokazati, evo, na neki način školu iznutra, tako da od prve godine postojanja imamo taj projekt Otvorena vrata škole, gdje školu može posjetiti svatko, uglavnom su to osmaši, dakle naši potencijalni budući učenici. I evo, i ove godine imali smo brojne radionice kojima se onda predstavljaju i škola i učenici i naši profesori. A ona osobitost je, evo, u posljednje 2 godine ja sam voditelj televizijske sekcije u školi koja ima i novinarsku sekciju i moram ih ovdje pohvaliti. To su učenici koji su već, evo, u 2 godine izradili 400 različitih video priloga i novinarskih reportaža i intervjua i umjetničkih filmova. Dakle, različite vrste sadržaja koje se objavljuju na našem YouTube kanalu, na internetu. Izradili smo mi već nekoliko promotivnih filmova o školi, ali smo vidjeli da je film, dok god je on informativnog karaktera, ne dolazi uvijek do one naše primarne publike, a to su osmaši, osnovnoškolci. Pa smo se ove godine odlučili za jedan poseban projekt izraditi takozvani lip dub video, koji je u trendu u svijetu sigurno već gotovo 10 godina. Dakle, na jedan zanimljiv način, kroz jednu pjesmu, kroz ples, neverbalnom komunikacijom, pokazuje se zgrada škole, prostori škole, svi učenici. Pripremali smo to, iza tog stoji video, možda izgleda jednostavno, iza tog stoji dugotrajna priprema gdje se potrebno uskladiti sve osobe koje sudjeluju u filmu. Neki su, moram priznati, bili i skeptični. Uvijek tu postoje sumnje da to možda nije ozbiljno, da to možda nije dostojna razina za predstavljanje. Ali mladenački je, prilagođeno je mladima zapravo. Ali je prilagođeno mladima. I na kraju, kad smo snimili taj video, vidjeli smo da je to zapravo bio pun pogodak. Hoćemo pogledati kako izgleda. Evo, može malo režija, će nam malo pustiti taj video, kako to sve izgleda. Just dance, dance.
rushing, my blood is rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop that. You when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance. Evo, dakle, vidjeli smo ovaj video koji je zaista zanimljiv. Evo, živahan, pjesma je onako brza, dinamična, mladi su poletni, skakutali su, trčkarali po školi i nešto unazad se išlo. Domago isto radio, vjerojatno, na tome. Kako ti je bilo Domago raditi na ovom sportu? Da, jesam. Radio sam na tom projektu i zapravo do sad na TV sekciji, tako zovemo našu tu grupu novinarsku u školi, do sad je to meni nešto najzabavnije. Jer je ovo sve, kao što je i profesor rekao, bilo više tog nekog informativnog sadržaja, dok je ovaj video išao upravo u tom smjeru da zabavi publiku, da potakne i osmaše, da razmisle o našoj školi, da vide ljepote naše škole i da vide radost koju mi imamo u svojoj školi, a koja možda često nije vidljiva na van. Pogledali ste Domagoja s razlogom, rekli ste da je budući novinar, i to katolički novinar, to je jako pohvalno, lijepo. I pretpostavljam da je dosta angažiran. Je, je. Moram pohvaliti ovdje Domagoja, koji je evo sada maturant, evo nažalost iduće godine više neće biti suradnje između mene i njega, barem ne na ovaj način. Ali ostat će vjerojatno povezan nekako sa školom. Sigurno, sigurno ćemo ostati povezani. Domagoj inače i boravi u kolegiju, to je dakle odgojni zavod, isto koji je osnovala naša biskupija, a ja sam tamo odgajatelj, tako da smo Domagoj i ja evo još i na taj način povezani. Jel to možda tuči i poziv za duhovno zvanje? To još uvijek nije sigurno. Nije sigurno. Javit ću vam sad. Ok, razmišljaš. Dobro, ali ono što me zanima, zašto si odlučio upisati katoličku gimnaziju? Što tebi znači vjera, crkva? Tko je za tebe Isus? Evo, koliko si i na kojim projektima aktivan zapravo u školi? Evo, prvo, katolička gimnazija. Prvi put sam čuo za nju u 8. razredu, jer dolazim iz Novske, znači nisam čak ni iz Požege, već sam još 100 km zapadno. I zapravo ja sam na nekoj periferiji svoje biskupije. I stvarno mi na periferiji nismo baš isto upoznati bili sa radom katoličke gimnazije u Požegi. Pa eto, tom prilikom, sjećam se, došao je ravnatelj tad koji je bio u škole i on nam je ukratko predstavio katoličku gimnaziju u Požegi. Ja sam shvatio da je to zapravo izvrsna prilika da se ja ostvarim u nekom smislu, možda kao učenik, pa da se kroz izvannastavne aktivnosti ostvarujem na svim područjima koja mi zapravo idu i volim ih raditi. I upravo zato sam odlučio upisati katoličku gimnaziju u Požegi. Drugo pitanje, pitali ste me... Dakle, što ti znači vjera, crkva, tko je za tebe Isus? Teško pitanje, pokušat ću odgovoriti na nekakav svoj način. Zapravo mi mladi, a svi zapravo, vjerujemo i kad mislimo da ne vjerujemo. Pa ne znam, najbanalniji primjer, kad hodamo ulicom, vjerujemo da nas neće pokupiti auto, ne znam, kad prelazimo pješački prijelaz, pa onda kad dođemo u kafić, mi vjerujemo da će to što ćemo popiti, da će to biti dobro za nas, da nam niko neće usut nekakav otrov u piće. Mi zapravo svi podsvjesno vjerujemo. I vjera je zapravo sastavni dio nas, ljudi, i kad mislimo da ne vjerujemo, mi vjerujemo. I upravo to je ono što mi mladi pogotovo moramo biti svjesni, a to da bez Isusa i bez crkve koja nas zapravo usmjerava i vodi, naš život bi bio mnogo drugačiji i bilo bi puno veća postojala bi veća mogućnost da se negdje pogubimo u svom mladenačkom ostvarivanju. Zapravo meni je crkva pomogla na tom području jako puno. Prvo zato što, kao što je profesor rekao, stanujem u kolegiju Požeške biskupije. To je
đački dom za dječake koji se nalazi u blizini naše škole, gdje stanujemo mi obični učenici koji još uvijek nismo odlučili ići svećeničkim putem i ostali dječaci koji su to odlučili kad su odlazili iz 8. razreda. Isto tako, u katoličkoj gimnaziji ne samo da se obrazujemo, već se i odgajamo u tom nekom katoličkom duhu i mogu reći stvarno da i na tom području crkva mi puno pomaže u mom obrazovanju i mom rastu, kako vjernički, tako i intelektualno. Uh-huh. Osim dakle u novinarskoj sekciji, na kojoj si još projektima aktivan u školi, kako da, ti ide? Mogu reći da sam zapravo jedan od sretnih učenika ove škole, zato što me zahvatilo upravo to neko razdoblje kad je profesor Marijan došao iz Rima i donio neku novinu u našu školu, zapravo taj neki mladenački žar i volju i želju za rad s nama mladim ljudima, koji možda u školi prije smo imali isto puno starijih aktivnosti, no dolaskom TV sekcije mi smo zapravo shvatili da tu postoji mnogo više prostora gdje su ideje samo frcale iz dana u dan i to mi je zapravo jako pomoglo jer ja sam pun ideja, nekad sam prenaporan isto s idejama i onda moram sebe isto sjeći. Ali zapravo, da, tu sam se jako puno ostvario jer radim što volim. Isto tako u školi postoji dramska družina koja je isto jako dobra i prošle smo godine bili na državnom Lidranu proglašeni za najbolju predstavu, zapravo zatvarali smo državni Lidrano, tako da naša škola, za sve oni koji još uvijek misle, nije nekakva samostanska zatvorena škola u kojoj učenici samo mole i ne znam, idu na mise. Mi smo zapravo puno otvorenija škola i radimo ono što volimo, što je najvažnije. Neka tako i ostane. Veličasni, što nas još očekuje u Požeškoj biskupiji kroz naredni period? Evo, pretpostavljam da ovo je jedno intenzivno razdoblje kada je mjesec najviše ima pričesti, krizmi, dakle je. Ono što je vrlo intenzivno u proljeće. No što nas očekuje od važnijih događanja u Požeškoj biskupiji, a što je ovo i u gimnaziji? Da, evo ovako u biskupiji i već sad u mjesecu svibnju imamo hodočašće djece pa mladih u naše Marijansko svetište u Voćinu. Inače, posebno ljeto je obilježeno ponovno tim marijanskim hodočašćima. Proslavimo zaštitnika u kolovozu Svetoga Lovru. Ali ono zapravo, evo što bih posebno sad iskoristio priliku da istaknem i da pozovem evo i gledatelje, je naš biskupijski dan koji obilježavamo 22. rujna. A jedna posebnost koju ove godine imamo je duhovni koncert za mlade. Uh-huh. Prošle godine je biskupija slavila 20 godina postojanja, pa smo imali euharistijski kongres. Uh-huh. I te prošle godine smo imali nešto slično za mlade. Vidjeli smo da je to naišlo na jako dobar odaziv, oformio se biskupijski zbor mladih, a ove godine želimo to još dodatno pojačati, pa smo pozvali i brojne, recimo, poznate osobe iz naše duhovne glazbene scene, gostovače između ostalih Jalan Hržica i Petar Buljan, Matej Galić i brojni drugi poznati izvođači mm-hmm. duhovne glazbe i već se sad započelo intenzivno sa pripremom toga događaja. Pa evo koristim prigodu da pozovem sve osobito mlade da nam se pridruže u Požegi 22. rujna ove godine. Da, svakako ćemo do rujna još i čuti se oko toga pa ćemo i to najaviti. I evo za kraj poruka gledateljima u svjetlu Božje riječi današnje šeste uskrsne nedjelje kako ljubiti sebe i bližnje. I cijeli svijet i Krista i dakle sve ono što nas Isus poziva. Pa evo, teško je uvijek sažeti Božju riječ. Meni je nekako jako svidjela se izjava Svete Male Terezije koja je rekla da ljubav nije osjećaj, nego ljubav je odluka. Uh-huh. I puno puta, evo, kad nam se učini teško izražavati ljubav prema Bogu, jako je teško meni osobno isto izražavati ljubav prema Bogu. Posebno zato što ljubav vežemo uz osjećaje, uz emocije. Puno puta, evo ja osobno nisam to kadar, puno puta i ljubav prema bližnjemu je teška, nije ugodna, nije laka. I onda me baš tješi ta njezina misao, ljubav nisu osjećaji, ljubav je odluka. Pa evo, to je moja neka poruka našim gledateljima. Domagoj, što bi ti poručio svojim vršnjacima? Kako se zaljubiti u Krista? Evo. Poručio bi svojim vršnjacima da se ne boje, da se ne srame i da znaju da ih Isus ljubi i da zapravo rade ono što vole. Jer kroz ono što volite, kad radite ono što volite, na taj način možete puno bolje i puno lakše upoznati samog Isusa i lakše će vam biti u životu. Hvala ti lijepa i sretno na maturi.
Hvala puno. To je uskoro. Treba će. Da, da. Naravno, uz molitvu ništa nije teško. Da. A Bog uslišava. I vama hvala što ste nam došli, što ste s nama podijelili o duhovne bisere, Božje riječi i svega onoga što lijepo se događa u Božeškoj biskupiji. Hvala vama za poziv. I drugi puta. Pozdrav slušateljima i gledateljima. Odlično. Poštovani gledatelji, zahvaljujem i vama što ste nas pratili i ove nedjelje. Budite s nama svakako i dalje uz program SBTV-a. Neka vas kroz idući tjedan prati Radosna vijest i vidimo se isto tako sljedeće nedjelje u isto vrijeme u Radosnoj vijesti SBTV-a. Do tada, lijep pozdrav i doviđenja.